Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u moju emisiju Zdravo kuhanja. Ja sam Marija i nadam se da ste gladni jer danas radimo nešto jako, jako fino, a to je sirnica bez sira. Napravit ću je od tofua i od soja jogurta. Krenimo! Uzmemo tofu, 400 grama, i razmrvimo ga sa rukama. Tofu je jako kvalitetan izvor biljnog proteina i jako je niskokaloričan i niskomasan, tako da ovo jelo je ultra zdravo. Kada smo razmrvili tofu, uzmemo soja jogurt. Koristit ću 250 ml, znači polovica od ovog pakiranja. Dodat ću malo češnjaka u prahu. Ovako odokativno, kako se kome svidi. Dodat ću prstohvat soli. I promiješamo. Također ću dodati žlicu maslinovog ulja. To je to. Sada nam slijedi slaganje. Znači, isto također dodamo jednu žlicu maslinovog ulja na podlogu. Slažemo kore. Koristim obične kupovne kore za savijače. I dodajemo smjesu. Ovo je stvarno jako brzo, jako jednostavno jelo, zato ga volim često pripremati, jer ne oduzima puno vremena uopće. Tako slažemo sloj po sloj kore i smjese, dok ne potrošimo cijelu smjesu. Preklopimo vrhove da nam kasnije ne zagore. I tu imam jednu mješavinu, vrlo malo vode i vrlo malo soda bikarbone, kako bi nam se te kore opustile i ne bi se zagorile na kraju. I jako malo maslinovog ulja. Evo ga, to promiješamo i mažemo po kori. I slažemo sljedeći sloj. Ovako zgužvamo ove vrhove. Izvorno se to zapravo zove gužvara, ali može se zvati i sirnica, kako god želimo. Preklopimo ove zadnje krajeve. Premažemo zadnji put. I to je to. Slijedi nam stavljanje u pećnicu. Evo, naša zdrava tofu sirnica nam je gotova. Pekla sam ju na 200 stupnjeva 25 do 30 minuta. Znači, jako brzo, jako zdravo i savršenog je okusa. Ako stavljamo, možemo koristiti malo više kora, ako želimo da bude čvršća. A ako ne, ova mjerica je odlična, mekana, ukusna, super.